Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj na Bum Bum Radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. Pravoslavlje ispunjava želje. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9:20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Daniela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, dragi prijatelji Bum Bum Radija, srdačna dobrodošlica na naše talase. Upravo počinje emisija Pomaže Bog, narode moj, koja se uživo emituje svakog radnog dana na frekvenciji 89,4 u terminu od 9:20 do 10 časova. Bavimo se raznim temama koje se tiču duhovnosti, tradicije i kulturnog nasleđa našeg naroda. Upoznajemo nove ljude i sadržaje uzrastajući u ljubavi i duhovnosti. Naše emisije možete pratiti i preko interneta kao i preko YouTube kanala emisije Pomaže Bog, narode moj. Danas smo ugostili slikarku Jasnu Nikolić. Pomaže Bog, Jasna, i dobro nam došli. Bog pomogao, bolje vas našla. Jasna, da kažemo nekoliko reči i o vama. Dakle, srpska slikarka Jasna Nikolić sa diplomom i titulom magistra Fakulteta primijenjene umetnosti Beogradskom diplomom živi i radi u Londonu i Beogradu. Javnosti je poznata kao lepotoljubiteljka, kako stručnjaci ocenjuju njen umetnički opus, sadrži fantastična slikarska platna, akvarele, crteže, kolaže, umetničke knjižice, skulpture i ikone. I da biste ušli u suštinu njenog stvaralaštva potrebni su sati razgledanja. Mi ćemo pokušati da osjetimo njenu dušu tokom ove naše emisije. Ukoliko u tome uspemo, onda ćemo bolje razumeti i njen umetnički izraz, jer je umetnost u stvari šta drugo do najsenzibilnije izražavanje ljudske duše. Jesam u pravu, Jasna? Jeste, kako da ne. Baš sam htela da u vezi umetnosti kažem, to ste lepo rekli, zaista je to način izražavanja komunikacije koji je dosta širok, dosta delikatan, i to je ono što me u umetnosti uvijek interesovalo, privlačilo i posebno inspirisalo. Vaša duša je ono što je najvažnije obojena Vizantijom, pravoslavljem. Jeste, tačno, uz Božju pomoć. Uvijek su potrebne nove boje i novi kontrasti i harmonije. U ovoj emisiji želele smo da govorimo zapravo o iskustvu pravoslavlja na zapadu. Vi imate veliko i dugogodišnje iskustvo života pravoslavnog na zapadu, tamo ne samo da živite naš pravoslavni srpski život, nego i radite, praktično radeći, oslikavajući ikone u svetim hramovima na zapadu. Naravno, bilo je vaših radova, ima ih i ovde u našim krajevima i u našoj zemlji i u Crnoj Gori, ali prevashodno ono što nas danas zanima, to je vaše iskustvo tog pravoslavlja na zapadu. Da, pa eto, već dosta vremena živim na zapadu, u Britaniji, u Londonu, i odlazila sam i dolazila u više navrata, ali ukupno mislim da je to preko 15 godina. U početku sam tamo bila, pošto sam se dosta kasno krstila u životu, znači van crkve, van tog iskustva. Bavila sam se umetnošću i kasnije, posle krštenja, sam se privezala za crkvu, pogotovo tamo. I ta razlika je iskustveno velika, ogromna. Zaista je potpuno drugačija perspektiva kada je čovek pod pokrovom Božijim i zaštitom Božijom. Možda pogotovo u takvim sredinama, daleko od domovine. I takođe je to verovatno dovelo i do toga da sam se sve više, boraveći u crkvi, vezivala za crkvu, i kasnije počela i da puno slikam u crkvi. To je počelo u jednom momentu vrlo, kako bih rekla, čak naivno radila sam dekorativne neke radove, oslikavala stubove u crkvi Svetog Nektarija. Imaju ukrasnih polustubova preko 20 i bilo je potrebno da posjećaju na mermer da bi crkva bila što raskošnija i velelepnija, i neke druge delove. Budući da su otkupili crkvu od Anglikanaca, hteli su da je što više i vizualno približe našem pravoslavnom duhu. I kasnije vremenom, kako se ta molitvena zajednica učvršćivala, dobijala sam sve ozbiljnije i ozbiljnije zadatke i na kraju sam zaista puno toga u toj crkvi i uradila. Kada govorimo o slikarstvu, umetnosti i o ikonopisanju, s obzirom da ste vi i profesionalni slikar, ako možemo tako reći, mnogi ljudi crtaju ikone i znamo da su nekako opredeljeni samo za tu vrstu crkvene umetnosti. Možda je ređi slučaj da slikari i slikaju ikone ili u nekom trenutku upuštaju se i u takvo iskustvo. Kako je to kod vas? Kako vi uspevate tu slobodu umetničku da prosto usmerite i usaglasite sa kanonima koje ikonopisanje podrazumeva? Da, pa pitanje kanona je staro i ozbiljno pitanje i napravila bih paralelu između u nekom, da kažem, duhovnom životu bilo kog hrišćanina, gde je sloboda, u suštini sloboda od greha. I što se tiče ikonopisa, mogli bismo takođe da kažemo da s jedne strane imamo slobodu jer duh diše gde hoće, a sa druge strane imamo kanone koji su suštinski saborno iskustvo crkve i kao takvi mogu da pomognu, da podrže, da na neki način učvrste, stabilizuju, ali nikako da ograniče ili da nekako čovek osjeća skučenost ili da ne može da izrazi svoju slobodu i svoju ličnost, svakako da može. E sad je pitanje između umetnosti koju pravi hrišćanin i kojom se bavi hrišćanin i umetnosti kojom se bavi neko ko nije hrišćanin. Jer inspiracija, opet ta reč potiče od reči inspirito, u duhu, i samo je razlika koji je duh taj koji inspiriše. Moje iskustvo, pošto sam hrišćanka i umetnica ikonopisac, je da isti duh me inspiriše i kada slikam i kada ikonopišem. E sad, zaista je trenutna scena savremena umetnička dosta teška i može se slobodno reći da razni duhovi vladaju tu, i to je nešto što je i meni često strašno i biram već dugo vremena i koje ću izložbe da posetim. Nekad ne mogu dugo ni da ostanem i tako dalje. Znači, istina je da se neke stvari ne mogu mešati, ali ako je isti duh koji inspiriše čoveka, šta god činio, da li je u pitanju bilo koja delatnost i aktivnost, pa i umetnost, nema nikakvih problema. Pravoslavlje i umetnosti. Evo da se vratimo sada na našu temu. Kako je vaše iskustvo pravoslavlja na zapadu? Spomenuli ste da se često dešava da različite vere koriste isti prostor praktično kao crkveni prostor ili molitveni prostor. Dakle, kako se prevazilaze razlike i kakve su svetinje pravoslavne koje ste vi tamo susreli? Pa znate kako, u Londonu većina crkava je otkupljena. I s te strane su vrlo Englezi tolerantni i to je sasvim u redu. Jer oni su nekada pravili, kao nekadašnja hrišćanska zemlja, vrlo mnogo crkava od kojih su mnoge počele da propadaju. Tako da su ih ustupili pristupačno, nekada je to bilo, sad to više nije slučaj kako ja znam, bilo koje konfesije, pa i pravoslavnima. Dešava se nekada da dele prostor, mislim da Rumuni imaju takvu situaciju, budući da nemaju svoju crkvu, ali Grci imaju puno svojih crkava, Rusi isto tako, mi imamo jednu, imaju i drugi, tako da one su već samim službama i molitvama poprimile duh pravoslavni. A u posljednje vreme sam primetila da ima ikona u anglikanskim crkvama, da imaju ljubav ka ikoni, da je osjećaju, poštuju i na neki način, iako to po njima je neprihvatljivo, da kažem, u teoriji, u praksi je počelo da biva prihvatljivo. Kad govorimo o ikonama i onome, recimo, što ste vi radili, to je jedna zanimljiva ikona u grčkoj crkvi u Londonu, je li tako? Jest, da, to je crkva posvećena Svetom Nektariju Egejskom, a dobila sam stvarno izuzetno divan, da kažem, zahtev. To je na ivici podvega bilo i verujem da je samo očevim molitvama to bilo moguće, da uradim sabornu ikonu svih britanskih svetitelja pravoslavnih, znači pre raskola. Postojala je jedna takva ikona koju je radio neki otac David, koji je bio anglikanski sveštenik i postao je pravoslavan, i ovde u ovoj ikoni novijoj koju sam ja radila uz Božju pomoć i molitvama oca Hristodulusa, uključeno je više svetitelja i ona je rađena u stilu koji ima dosta naznaka rane romanike, koji je tada bio nacionalni stil na zapadu, i iz razloga da prosto i njima bude prihvatljiva kao njihova, da je prepoznaju kao svoju, jer ova prethodna rađena u ruskom stilu, baš onako u klasičnom ruskom stilu. I to je zahtevalo puno izučavanja, istraživanja, iščitavanja od njihovih žitija preko nekih istorijskih okolnosti, odela i nošnje u to vreme, kako su izgledale tada odore otprilike, kako je na primjer izgledao brod u kojem je sveti Brandon, koji je moreplovac čuveni i njihov čuveni svetitelj kojeg i sada poštuju, i neki drugi detalji. I sad, između ostalog, ideja vodilja je bila i ta, što mislim da je rekao sveti Jovan Šangajski, a sigurno je rekao starac Sofronije iz manastira Svetog Jovana Krstitelja u Eseksu, da tek kada počnemo da se molimo istim svetiteljima, ćemo se malo u duhu približiti mi pravoslavni i zapadno-katoličko hrišćanstvo. A vezano za ovu ikonu, u stvari tu sabornu ikonu pravoslavnih svetitelja Britanije, vi ste doneli da mi to pogledamo ovde. Ovde nam obično donose knjige. Da, ovo je ređi slučaj i zaista to prelepo izgleda. Ja nažalost ne umem niti da to opišem, to šteta što sada nemamo kameru da se i vidi kako to izgleda. Možda vi možete bolje da objasnite. Pa ja jedino, isto to je baš nezahvalan zadatak i vrlo je teško, ali eto čisto da kažem da sam, na primjer, more stilizovala baš na način na koji bi se to radilo u romanici. Oni su imali naglašenu geometriju, spirale, krugove, to sam iskoristila. Isto tako kopno, zemlju, drveće, onda iskoristila sam hrast da na nekoliko mesta prikažem, zato što su u njihovom narodnom predanju je hrast izuzetno cenjen kao sveto drvo i kao predstavništvo kraljevskog dostojanstva. Onda sam i u samom koloritu, recimo, koristila neke pigmente koje ranije nisam koristila, na primjer krimizno crvenu. To je specifična crvena koja je vrlo tipična za zapadno slikarstvo i umetnost. Koristila sam uglavnom u lazurima, tako da, kako bih rekla, da to zaista i dalje ostane ikona, ali da bude prepoznatljiva i zapadnom svetu. Da li ste još nešto radili u toj crkvi? Jesam, radila sam puno toga za tu crkvu. Radila sam panele, velike panele za oltarski deo u crkvi, budući da je tamo klima nezgodna, ima dosta vlage. Nezahvalno je raditi freske, jer vrlo bi brzo propale, i za tu konkretnu crkvu, kao i za mnoge druge građevine, bilo bi potrebno da se uradi spoljna izolacija, što je jako skupo. Pa tek onda to bude bezbedno da se stavlja malter i rade freske. Zato smo se mi odlučili za te velike panele koji bi u slučaju da neka vlaga krene bilo moguće skloniti to, uraditi, rešiti pa vratiti. Zato su te čisto tehničke stvari, ali čovjek mora da se prilagodi. I to je 8 velikih panela, baš velikog formata. Radila sam oko kivota gde se nalaze mošte Svetog Nektarija, da kažem mali ikonostas sa dverima, i puno pojedinačnih ikona. Grci imaju simpatičan običaj da njihovi parohijani povremeno naručuju za crkvu ikone koje ili otac smatra ili pusti njih da oni izaberu. I to im je na neki način kao neki prilog. Tako da je bilo i puno takvih malih narudžbina i sve su te celivajuće u crkvi. Dakle, jedna Srpkinja iz Beograda oslikavala je u sred Londona crkvu Svetog Nektarija, ali nije ostala dužna ni svome narodu. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Londonu ste takođe ostavili svoj pečat. Pa jesam, jedan skromni pečat. Radila sam ikone koje su na Polijeleju. Polijelej je skorije naručen ikona. Ikone su malog formata. Sve ostalo je od davnina, naša crkva dosta dugo tamo postoji. Nju je još sveti vladika Nikolaj osveštao i osnovao, tako da ima svoju veliku tradiciju, ima predivne kopije fresaka, naših fresaka iz svih naših manastira, koje su zaista lepe, divno uređene, i relativno od skorijeg vremena ima i divan mozaik Svetog Save koji je s polja. Eto, tako da... Dakle, pravoslavlje i naša duhovnost i naše srpstvo, gde god da Srbi postoje, nekako se širi, u stvari pokušava se da se ta naša tradicija održi ne samo kroz umetnost, nego i duhom i u svakom pogledu, što i vi na svoj način doprinosite. Nama je u stvari sada vreme za reklame, napravit ćemo kratku pauzu od priče, slušamo reklame, a onda se vraćamo u studio. Emisija Pomaže Bog, narode moj u toku, sa nama danas u studiju slikar, ikonopisac Jasna Nikolić. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, draga braća i sestre, poštovani prijatelji, slušaoci Bum Bum Radija, nastavljamo dalje našu i vašu omiljenu emisiju Pomaže Bog, narode moj. Sa nama danas u studiju Jasna Nikolić, istaknuti slikar i ikonopisac. Nismo vam rekli da je ona zapravo u prestonicu Velike Britanije otišla po pozivu da učestvuje na jednom velikom likovnom salonu, a od tada je upravo tamo u Londonu imala brojne izložbe, osvajala brojne nagrade, a takođe je izlagala i bivala nagrađivana i u Parizu, Meksiku, Pekingu, Italiji, Solunu, Budimpešti, Mariboru, Briselu, Amsterdamu, Crnoj Gori, ali i u Kovinu, Pančevu, Zrenjaninu, Beogradu, se podrazumeva nekako, od kojih je jedna njena izložba, to se nekada spominjalo, u stvari jedna njena prva nagrada bila dodeljena u Londonu, a onda i oduzeta zato što je imala duhovnu hrišćansku notu. To je bilo vezano za neki konkurs koji je, sad koliko se sećam, organizovala je underground, znači podzemna železnica i transport i još neka asocijacija umetnička. I kao nagradu bi umetnik dobio da njegov rad bude štampan u velikom formatu, u formatu billboarda, na tim najprometnijim stanicama gde prolazi izuzetno puno ljudi. Znači, to je zaista izuzetno lepa nagrada i nešto što bi svaki umetnik poželao, da podeli to što radi sa masom ljudi. I njima se dopao moj rad. Rad je bio inspirisan poukama starca Siluana Atonskog, drži svoj um u adu i ne očajavaj. I mislim da je to vezano i za savremeni život svakog čoveka, pogotovo hrišćanina. Sad, to je dosta jedan asociativan rad bio i između ostalog ja često i pišem rukopisno po radovima, tako da sam ispisala neke citate iz te knjige. I kad su u jednom momentu shvatili da je nešto ispisano, tražili su mi da im kažem tačno šta je, i kad su saznali, zaista su se izvinili, bili su krajnje ljubazni, ali su morali da obustave, da tako me nagrade, nego sam dobila neku drugi vid nagrade, budući da su se uplašili za mogućnost da se na tako jasan način, na neki način i pod njihovim pokroviteljstvom, pojavi bilo kakva hrišćanska misao. To je bilo neko vaše malo stradanje hrišćansko. Pa i nije, mislim, tamo je to svakodnevno, mislim, takva je situacija, da kažem. Mada sam bila malo iznenađena, nisam očekivala, pogotovo što je tema bila vezana za tabuje i razbijanje tabua, znate. Nema logike. I onda smo naišli baš na jedan tako dramatičan tabu, ali istina je i osjeća se to da kad god se uđe dublje u te duhovne teme, to jeste tabu. Na svakom koraku, znači to pretpostavljam da svako tamo doživi ko tamo živi i radi, tako da jeste i nije iznenađenje. Govorimo mi u ovoj emisiji danas o iskustvu pravoslavlja na zapadu. Recite nam, tamo u Velikoj Britaniji postoji jedna velika pravoslavna svetinja. Ima ih još, ali malo su diskutabilne u problemima. Pa da, mislim, nadamo se trenutno. To sam vam pomenula, postoji u Brookwoodu jedan manastir koji je posvećen Svetom Edwardu i gde se nalaze njegove mošti. I to je zaista velika svetinja iz tog ugla. Nažalost, pošto su oni pripadali zagraničnoj ruskoj crkvi, kada se ruska crkva ujedinila, oni su ostali po strani. I ne samo oni, nego još jedan manastir koji je u Londonu na Wilsdenu, koji je osnovao Sveti Jovan Šangajski, gde je boravio, gde se izuzetno osjeća njegovo prisustvo i gde su još uvek žive bake monahinje koje su njega poznavale. Međutim, ista je situacija kao i sa ovim prethodnim. Tako da mi imamo blagoslov da se poklonimo svetinjama, ali se ne pričešćujemo sa njima. Postoji pravoslavni manastir posvećen Svetom Jovanu Krstitelju u pokrajini Eseks i to je zaista divan manastir, jaka svetinja, velika uteha mnogima. Njihov glavni podvig je gostoljublje, moguće je doći boraviti nedelju dana, 3 dana i više. Divne su službe, imaju puno jeromonaha i duhovnika, tako da je taj manastir stvarno izuzetan. A kakav je živi život Srpske pravoslavne crkve u Londonu? To je hram Svetog Save, je li tako? To je hram posvećen Svetom Savi. Život je živ, liturgije su prisutne, službe su se umnožile u poslednje vreme kako su došli otac Goran i otac Dragan. Naši prethodni sveštenici također su nam svima, kogod ih je poznao, izuzetno dragi, otac Milan i otac Radomir. Onda imaju sada i akatiste i naravno sve praznike i tako. A koliko Srba dolazi na liturgiju? I dolaze li drugi? Dolaze li Rusi ili Grci možda kod vas nekako? Dolaze ne u velikom broju i što se tiče broja Srba koji boravi, to ja mislim da je sa cijelom dijasporom slučaj, nažalost, koji boravi u Londonu i koji dolazi u crkvu, to je izuzetno mali broj. Ali malo je stado izabrano. Imamo i dosta predavača u poslednje vreme, dolaze, imali smo Milo Lompara, imali smo oca Arsenija, monah sa Ostroga, zaboravila sam se, Jovanović. Tako da je živo i sve življe i slava Bogu, tu je naravno i škola koja je za decu, onda postoji duhovna zajednica Svetog Alimpija Stolpnika, tu je i hor. I vi pevate u horu, kako je iskustvo pevanja u horu? To je jedan divan način da se učestvuje u službi. Sad moj dar nije veliki, moram da priznam, imam sluha, to su mi rekli, ali nemam baš neki glas, međutim pošto nema puno altova, onda ne odustajete. Ja vas potpuno razumijem. Da, i zaista to je posebna dimenzija, nešto divno. Imamo divnu dirigenticu Zorku Maksimović, da, ona se uvijek potrudi, pogotovo ako smo zbunjeni, a vrlo često smo zbunjeni i zaboravni jer su ciklični praznici, ali eto, podsjećamo se šta da se radi. Da, evo, prozborili smo malo i o toj duhovnoj muzici sa slikarkom i ikonopiscem Jasnom Nikolić, koja je naš današnji gost. Jasna, možda da se sada vratimo malo u Srbiju ili ne znam gde ću, hoćemo u Dević prvo. Pa možemo u Dević, tamo ste također ostavili svoj pečat, imali ste jedan veliki i značajan blagoslov od Mati Anastasije, je li tako? Jest. Tamo sam se zatekla pre nekih možda, nisam sad više ni ja sigurno, možda 4 godine, tako, na nekom poslu restauracije. Verovatno svi znamo da je taj manastir dosta postradao, on je bio skroz crn od gareži, držali su upaljenu vatru nekoliko dana i to gumama automobilskim, jer se stvarno strašno stradao i sam manastir i crkva i sestre i mati, i tako da je bilo potrebno da se koliko toliko vrati u što lepše stanje. Ja sam zaista od Boga imala veliki blagoslov da učestvujem u tome. Bilo je divno boraviti u toj svetinji toliko dugo, znači oko 1,5 dana, i ekipa je bila restauratora sjajna. Ja sam uglavnom radila retuš i čišćenje, budući da sam slikar, ne toliko restaurator, mada radim povremeno i restauracije ikona. I susret sa tim svetim likovima je bio divan. I sećam se da smo se pitali zaista u jednom trenutku, videvši fizički se osjeća ta destruktivna energija koja je ostavila materijalni trag. Kako je moguće da se tako nešto uopšte desi, da čovjek dođe u takvo stanje, da tako nešto učini? I svi smo nekako spontano zaključili da je to verovatno neko stanje posebnosti ili demonizovanog čoveka da može tako nešto da učini. I prosto ono što je Hristos rekao, Bože, prosto im ne znam šta rade. Mi smo koliko god smo mogli, a to možda i nije tako malo, popravili malo to stanje i eto, imali taj blagoslov da boravimo u tako divnoj i velikoj svetinji. A niste nam rekli, ja sam htjela možda da se i to spomene, jer lepo je objašnjenje Mati Anastasije, zapravo ste dobili blagoslov da uđete u oltar, što nama ženama nije blagosloveno. Jeste, silom prilika zbog posla bilo je potrebno da uđemo u taj oltarski deo. Jeste da je to bilo na skelama, ali svakako i dalje to oltarski deo. I onda sam insistirala da sačekam da dobijem blagoslov, pošto stvarno takvi su kanoni naše crkve. I sačekala sam Mati da je pitam za blagoslov i bila sam spremna u slučaju da takav blagoslov nije, da napustim taj teren i da se vratim. Međutim, Mati je izuzetnu širinu pokazala i veliko čovekoljublje i rekla je, napomenula da je nekada u ranoj crkvi situacija bila drugačija, da je postala čak služba đakonisa koje su žene obavljale i da se u suštini desilo to da smo se mi udaljili od tog ranohrišćanskog duha i te blagodati i da je zbog toga uvedeno i ova zabrana za ulazak žene i mnoge druge, prosto zbog promene stanja u dušama vernika. Eto. Ali eto, Bogu hvala, slava Bogu, vi ste imali taj blagoslov ne samo da budete u Deviću, već i da uđete u oltar za jednu ženu, veliki blagoslov. Nadamo se da je bilo na korist, verujemo da sigurno je tako. Kada govorimo o crkvama koje ste radili, oslikavali, tu je i Crna Gora također na nekoliko mesta imala značajan uticaj i utisak na vas. Jeste, kako da ne. Mislite od svetinja koje sam tamo videla? Mislim na ono što ste radili, a može i na svetinje, da, kako da ne. Pa evo sad sam nedavno bila i videla sam ponovo Dajbabe i to je jedna od svetinja koje god da vidim, da se zaista toliko i potresem i ushitim u duhu da to ne mogu da izrazim. Prvo što je Pećinska crkva koja je krstobrazna, drugo što je oslikana na tako nadahnut način i toliko, eto, autentičan i ličan način. Eno, da se vratimo sad malo na kanone i na ikonopis. I uvijek mi ostavi izuzetno jak pečak. Hvala vam što ste spomenuli Dajbabe. Ne spominjemo, ne znam da li smo skoro spominjali ovaj manastir kod Podgorice. Da, jeste kod Podgorice i zaista je predivna svetinja. Sveti Simeon Dajbabski. Sveti Simeon Dajbabski i oslikao crkvu. Jeste, da, sam je uradio i on je i napravio sam, koliko se sećam. I to, ti likovi, taj duh, to prisustvo njihovo, to je ono što se meni čini da bi svako ko radi ikone, ko se bavi ikonopisom, trebalo da insistira. Ako ikako moguće, uz Božju pomoć, da se prisustvo svetitelja ovaploti i osjeti. Vi ste u nekim crkvama u Crnoj Gori, u Krtolama, radili i još na nekoliko mesta također. Radila sam za crkvu Svetog Jovana Krstitelja u Krtolama. Radila sam prvo jedan mozaik Svetog Jovana Krstitelja, budući od crkva njemu i posvećena, koji se nalazi na ulazu u crkvu s polja, u Niš jednoj, i radila sam dosta slavskih ikona za njih. Eto. I nedavno sam radila, još uvijek radim jednu ikonu, mali ikonostas za manastir u Osnivanju, pored Radovića, posvećen Uspenju. Kada se ikone rade, imali smo prilike da čujemo ili da pročitamo da je to posebno molitveno stanje, molitveni duh čoveka i da ne može baš svako i u svakom trenutku i na svaki način da se time bavi. Zaista je potrebna jedna unutrašnja, jedno konstantno unutrašnje pročišćenje, čišćenje, jedna čistina. Jeste, potrebno. Moje iskustvo je da je potreban što intenzivniji liturgijski život, da je to korisno, mene barem jeste. Meni je također korisno i hvala Bogu takve blagoslove imam da se pričešćujem često, jer ono što čovjek u sebi ima to i proiznosi. Tako da je to sve sistem spojenih sudova i naravno bitno je da se trudimo svakako da živimo što više u skladu sa zapovestima Božijim. E sad, ti prirodni darovi neki koje Gospod daje, kao što je, ne znam, dar za umetnost, samo može po meni da doprinese, a svakako da ima i slučajeva, čula sam i verujem, da se dešavalo nekad ljudima da kasnije u toku života od Boga dobiju dar za ikonopis. E sad, moje iskustvo je takvo da sam od malena volila da slikam i da crtam i izuzetno bila otvorena za vizualni svet i eto, posljednjih 5 godina gotovo da se isključivo bavim ikonopisom. Ali i sam ikonopis također posjeduje pravce različite umetničke, dakle to je jedna sloboda i nije ograničavajući kada ste vi u pitanju, ne znam tačno za ostale, ali koliko znam da se manje više ljudi usmeravaju u određeni pravac. Da, pa znate kako, pravoslavlje je vrlo široko i daje veliku slobodu i hvala Bogu na tome, i tako da su se pojavile nacionalne škole, da je svaki narod, unevši svoj jezik i svoju kulturu, na neki način obojio svoju službu Bogu, pa tako i u ikonopisu. Tako da imamo rumunski prepoznatljiv stil, ruski, grčki, naš, imamo opet istorijske stilove, ne znam, sve je to dobrodošlo. Meni se čini da je svo cveće u Božoj bašti lepo i dobrodošlo. Da li vi podjednako reagujete na svaki stil ili je to periodično u životu? Pa znate kako, sad to je teško pitanje. Ja mislim da je, ja volim primere koji su u našim srednjovekovnim manastirima, pogotovo freskopis. Budući da je tu sačuvan izvorni duh, i velika je širina, sloboda, sigurnost, nadahnutost prisutna i mene lično to jako inspiriše. Bijeli anđeo. Kako da ne, od Sopoćana preko Žiče, Studenice, mislim to su stvarno biseri, svetski, ne samo naši, nego... Da, lepo je zaista i korisno u životu upoznati i druge kulture i druge narode i zavoleti njihovu tradiciju, ali je još lepše kada neko sa takvim iskustvom također u svom srcu najviše nosi svoju tradiciju, tradiciju svoga naroda i istinski osjeća kao nešto najlepše i njemu prihvatljivo. Svakako, pogotovo mislim u dijaspori je to nešto što čovjek izoštri. Ja pretpostavljam da su se mnogi ljudi kao i ja tek tamo otvorili za izuzetno rodoljublje, jer ne znam, ja sam u to vreme rasla i odgajana sam ono dosta teško vreme komunizma, kasno sam se i krstila i sjećam se te razlike, mislim da mi je crkva posebno donela tu ljubav prema rodu i osjećaj duha naroda. Sjećam se te razlike kad sam kao vrlo mlada odlazila u London i pravila izložbe i živjela tamo, i kasnije, također relativno mlada, s 30 i nešto, kad sam otišla kao krštena osoba. I zaista čovjek, pogotovo ako je zemlja malo i napadana i izložena nekim takvim političkim uticajima i tretmanima, razvije izuzetno jako osjećaj rodoljublja. To je neminovno. A sa tim rodoljubljem u srcu i ljubavi, pre svega prema našoj zemlji, nama samima i našem narodu, da završimo i ovo izdanje emisije Pomaže Bog narode moj. Jasna, hvala vam što ste bili. Hvala puno vama na vašem gostoljublju. Hvala Gospodu Bogu što nas je spojio, evo i za ovu priliku, i našim slušalcima što imaju pažnje da nas slušaju. Ovo je bilo sve za naše izdanje današnje emisije Pomaže Bog narode moj. Ostanite i dalje uz Bum Bum Radio, sledi emisija Moja 2 sata. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj na Bum Bum Radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. Pravoslavlje ispunjava želje. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9:20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Daniela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj.